Ljudi moji, dobrodošli svi u novi brutalan video. Danas Simpadin i ja radimo nešto specijalno što nikada ranije nismo radili u našim videima. Šta je u pitanju, Impe? Halo? Halo? Prdimo. Tako je, ljudi, dobro ste čuli, nema laži, nema prevare. Stvarno je tako, čovječe, stvarno je tako. Uglavnom, šta je fazon igrice? Mi se trenutno nalazimo na WC šolji, ljudi moji, znači ovdje smrdi, ne pitajte samo kako smrdi, ali vi lajkujte video da ne smrdi. Razumiješ, halo? Smrdi kao uvijek kad sam s tobom. Pa, Mars majmune jedan šta me vriđaš, gdje si, ne stu? Evo me ovam, oču da prdim, gdje si? Slušaj, dođe, evo me ovdje, tu sam. Znači, ljudi, dođete ovamo u Minecraft platformicu, razumiješ, i čuj. Oj, vidi me, vidi što prdim, Šonadine. Pa uvijek si ti prdio, sam ti nisi sebe čuo, čovječe, znači, ljudi. Halo, Olimpe, dokle ti dođeš, buraz? Ma evo, došao sam sad do 500. Do 500? Kako si toliko došao? Kako to tako, mislim, ne konta? Evo to, pa ušao slučajno prije. Au, ljudi moji braći, kad prije mene, ne konta? Ja. Prije tebe ušao u igru. Impe, uzmi okreni, ja dođem do stotke, razumiješ? Ja prn, da više ne mogu, pa ja. Pa prni malo jače, konju, jedan, znam ja da ti to možeš. Pa, čovječe, evo, skoncentrisat će sad pravo, ajde, oj. Dobar, isto stotka Impe, neće dalje. Isto stotka, koliko skupi ovih cuka lijevo? Cuka 40, ti? 40, 84 evo imam. Kako ti? Pa ti si dobro prije mene ušao u ovu igricu. Ajde kupi ovam, u stvari ne možeš, moraš. Trebam 50. Znači, šta sto, je to tu petovi neki, jel? Ma ja, tu ti je peti, on ti pomogne da malo se najedeš i pomneš malo. Aha, dobro, hvala te informaciji. Nemojte samo da isključite ovaj video, a da slušate šta mi pričamo. Tako je, brać, tako je, znači neće biti dobro 100%, ja sam skupio 50 ovih čuda, ajmo sad lagano. Da vidimo, dobio sam. Uuu, Impe! Kobana sam dobio. Pa sad ćeš vidjeti, ljudino. Koja si ti dobio, što dobio? Jao, legendary ja dobio. Bogati! Jao, Impe! Laže! Ooo, Impe, gdje sam odletio? Koliko sam odletio? Da li sam dobro vidio, jer je ono 3700 bilo, ne znam, sad ćemo da gledamo malo bolje. Lažeš, konjino! A, Impe, ja sam... Jao, Impe, 37.000, bolan, e! 37.000, ne! 37.000! Nemoj ti, pa šli kako stomak boli. Joj, ljudi moji, braćo moja, ja ne znam šta je ovo. Nas je ovo nešto dobro popalo, ali Impe, sad imamo ova neka govanca ovdje, da tako kažem. Šta je? Skupljaj govanca, skupljaj govna. Šta si dobio? Rera sam dobio nekog. Šta da skupljam govance? Pa međutim jedan dobio sam govance kako sam ovo, razumiješ, napravio rekord. I kako sam dobio ovog peta. Pa koliko imaš govanaca? 5000. 5000. Jaj, šta radim sa njima? Pa oni ti vjerojatno pomažu, kad imaš govanca možeš više da kenjaš. Možeš više da probiš. Pa ja, ima logike, ljudi moji, ima logike, hop, i ali vidio mu imaju neki ovdje runde, čovječe. Za 13 sekundi nova runda. Kad kreće nova runda, onda ćeš moći da kupiš govanca i sa poda. Stan da kupim još jednog peta, aha, i sa poda ću moći. I jo, Impe, dobio sam rir. Halo? Bogat, pa ti sretan. Pa ja sam legenda, pa marš konju jedan konjski. Ja, ljudi moji, da li vi vidite ovo? Lupte subscribe, upalite zvonce, epik sam dobio, Impe. Pa ja sam najjači. Sad ti taj govanca, pusti epika. Gdje su govanca, ne? A, evo i! Jao! A vidi, ovo ima neko plavo govance, ima neko crveno. Ja, vjerojatno ovo je najbolje crveno, možda. Ja, ali ne znam, nekako plavo je najveće, razumiješ? A? A možda i crveno već, ja o čemu mi pričamo, ljudi moji, nemojte nam zamjertati. A crveno govance da 36, njoj pa manje je crveno da. Pa to ti ja kažem, ništa ja ne kontam, ali ne, koliko imaš sad? 8300. Jao, Impe, preko 12000, ajmo sad, ja, ljudi moji. Ooo, Impe, ja preleti sve! 61000, što ne ja. Ooj, čovječe, gdje sam, dokle sam došao, nisam ni skonto. Ao, ljudi moji, stante da vidim što se tiče ovih petova, dobro, petovi sve u redu, to je sve kako treba, sad skupljam, znaš šta ću tada da skupljam, 5000 ovih cuka, pa od 100% kako mogu da kupim novog peta, 89000 Impe, ja toliko skočim, mislim prnim, ja, šta je? Treba se ribrtat, kad se ribrtaš, ima ovamo toalet novi kupiš, vidi sa raketama čovječe toalet. Čekaj, toalet, aha, i jao, pa treba Impe. Halo, vidi ovo, dobijaš plus 10 spida i avarca plus 10, znači se dobija. Ja čoveče. Koliko je ribart? Joj, 79.000 sam odletio. Impeblom, pa vidiš ti šta treba se za ribart, jesi ti lud? Trebaš 100k da skupiš međe. Pa znam da treba 100k, pa to ti ja... Pa Roki, mi nećemo ni skoro ovo skup. Au, ljudi moji, ne... Au, braćo moja, šta je ovo? Ajmo dalje, ajmo dalje, bam, skočim pet. Gdje si, koliko, jo, pa šta ja sada radim, čovječe, stani, imamo i ovamo neka jaje za Robluxe. Evo me Šone, na 82.000. Ljudi moje, šta mislite, a? Koliko ti skočiš? Šute, ja, 89.000, ti? Više ja, pa i ja tak nešto. Kako tako ti skočiš, pa jel imaš nekog peta? Imam 3 petića neka, imam evo 12.000 govana. E, sad ću te pitat nešto. Šta ću me pitat, konjera? Sad ću te pitat, borac. Koliko imaš govana? 12.000. Au, pa šta je to tako slabo im padine, brate mu? Kog ti imaš? Pa šta je to tako slabo, Ipe? Halo? Šta je? 162.000 imam. A otkud ti toliko konjera? Pa ljudi do bola, pa znaš ti šta je ovo, čovječ? Oj, da vidim, gledaj gdje letim, gledaj me dole, Ipe, na traci ovoj, halo? Gotovo čitavu mapu preskočio, preko 700.000 Roki, halo, pa najjaktiji sam, 100%. Nisam čitavu, pa Impe, bola, zar ti ne vjeruješ meni života ti, halo? Ne vjerujem. Ajde, dobro, i jao, šta si uradio? Šta si uradio? Lažeš. Ništa, bolite briga. Lažeš, halo, Impe, ja ću ti priznat, kupio plavo jaje za 99 Robuxa i dobio legendarnu ovu neku peta. Šta si ti uradio? Šta si uradio, govori? To neki kod. Kakav kod? Kod našao neki. Kakav bolan kod, govori Impe. Što ti ništa me ne pitaj, dobar neki kod. Daj Impe, reci meni, hoću ja kod da ukucam. Evo, hajde sad ću reći, zove se kod HAPPY100. HAPPY100. 100. Dobro, redeem. Ijo, kakav je ovo, neki fair pet. A neki, ne znam nijak kakav. Jo, Impe, od ovog će, znači, prdeš da bude još jači 100%, da vidim, ja je samo pet mi aktiviran sam, to je bitno. Koliko imaš petova? O, Impe, ovo nije realno. Evo imam. Buraz, blizu sam 800 i čuda, sad ću da skupim, blizu sam i 5000 cuka, tako da uskoro ide novi pet. Molim te, što si ti mene zeznuo, neka, evo sad ću ja da odletim. A morao sam malo, koliko imaš govanaca? 167.000. Molim! Kako govori? Pa sad kupio ovo 99 konju jedan. I šta si dobio isto legendarno ono tu? Legend, ja. Impe! A to si ti njega prvog dobio, jel? Pa mislim, kako prvog, ne znam da li sam ga prvog. Pa na početku kad sam rekao da si dobio legend. A nije. Dobio sam istog plavog jajeta tu legendari čudo. Impe, sad imam 207.000, kupio sam jaje od 5.000. Otkud jaje od 5.000? Nije govanaca, nek cuka, pa skupio međede jedan. O, Impe, na 900.000 skoro skočio, halo? Dobar si, dobar si. Još malo ljudi moji i preskočio sam čitavu mapu. Biće Impe bolje od tebe. Pa biće, ali malo sutra. Da vidim koliko vam treba za rebirth. I jao, Impe, nisam ni blizu, samo da ti kažem, Halo. Šta je? Kakav sam toalet dobio, Šone. Kako dobio, Impe? Pa dođi da ti pokažem. Ajde, eto me, samo sekunda, znači da prdim još jednom što se kažem. Mislim, evo, prdim sve vrijeme. Okej, tu sam, Jesse. Evo me kod fontane i vidi toaleta. Fontana, aha, otkud ti tu? Gledaj, toaleta. I koliko možeš prdim s njim? Pa evo sad ću ti reći. Ajde, a kako si ga dobio, dem prvo to reci, Impe. Halo? Pa kodom, opet. Kako, koji je sad kod? Gdje rađeš te kodove, čovječe? Kod ti je 60k god. 60k... O, evo me Šone, na 800.000 sam... A stani, 60k... G-O-O-D, aha. Good u stvari. Good međede jedan, pa ja vidim nešto nije kako treba, okej. To je to, da vidimo gdje već je šolja. Jel mi je ekvipana sama? Jes, to je ekvipala i se sama. Sama. Impe, koliko sad možeš skočiti, koliko imaš ovih čuda, da me reci? Sad koji čuda? 168.000, koliko ti? 208.000 govanaca. Znači, što više imamo ovih govanaca, zapravo to dalje možemo da prnemo. Ja, tako je, ljudi moji, dobro ste nas čuli. Znači, ništa nas ne pitajte, ajde ja malo još sakupljam ova čuda ovdje, razumiješ, što je sigurno. Međutim, pogledaj ti prva 3 mjesta. Meni se čini da mi nismo ni blizu ovih ljudima ovdje. Jesmo loši, Šone. Pa loši, bola. Pa to ti kaš. Sad ću ja kupiti, ajde od 2000, pa ću vidjeti što je to. Skoncentriš se sad. Oj! Impe, ja preličim čitavu mapu. Ma ja preličim čitavu mapu. Evo me na 750.000. Ma slabo ti to, Impe. Vidi dok vas ti došao. 900.000. Pomoga ja te brez da ništa Bog za mene ovaj, kako se zove ova? Šolja, ništa, slabo šta znači šolja. Ma ja ova šolja, ni za čeg nije ljudi moji, ni za čeg nije. Ovo samo za ukras. Evo sad će Impe da ima 5000 pa će da kupi. Impe, sljedeće jaje posle ovog od 5000 košta 50.000 cuka Roki. Pa od čega smo, znaš ti koliko mi moramo puta prnut sam i jao. A šta je tebi donijelo jaje od 50.000? Impe, ovaj moj je dobio proliv, a? Da vidimo, please, daj nešto dobro. Ja sam dobio, ne znam što sam dobio, epika ja mislim. Šta sam dobio? Rare sam dobio. Rare? Jel sam ja možda rare? Kako se zove taj pet? Zove se, ne znam. Pa koji boji na to mislim? Boje bijele ko bomba neka. E nemam ja, kod mene je bomba, al smečkasta bi bomba. Aha, sad će Impe da ode. Hajde da vidimo, šuti, evo ja kupijem novog peta, molim te mi daj nešto do... Impe! Koliko govara imaš? Impe! Halo, halo Roki, pa ja sam najjači u ovoj igrici. Lažiš, evo me skoro do miliona došao. Znaš šta sam dobio Impadne? Šta si dobio? Znači dobio sam Burazeru ni manje ni više legendarnog iz ovog jajta od 5000. Pa da li vi ovo vidite? Znači samo da preskoči mapu, to je to. Eto sad ću ti mapu preskočiti gotovo, gledamo molim. A ja ne mogu da vjerujem. Ipe, halo, 1.200.000 skočim. Znači Roki, pa ja sam profesionalac. Ja, kako je na drugoj mapi? Pa ništa, bukvalno se vratiš ono na početak lobby i to ti je to. Aaaa, joj, ljudi moji ljudski, koliko lik ima sreće, pa ja ne mogu... Pa nije ovo sreća, ovo je znanje Roki, pa ja uz ovakvu igru Impe, ja uz ovakvu igru, znači za jedno 10 minuta mogu da skupim 50.000, ljudi moji, pa da li vi ovo vidite? Sad kad Impe dobije nešto, sad ćeš ti da vidiš. Šta ćeš ti sad da ganjaš? Volite briga, sad ćeš ti da vidiš kad dobijem, znači 10 legendarija. I ja, vidi ovo, imamo nešto ovdje, rajd, a stani. Vidi ovo, možeš da sjediš na WC šolja, možeš i da ne sjediš. Šone, konjedan imaš portal za drugu mapu kad se ovu preletio, verovatno. Jo, Impe, ja sam kretin, bolan. Što? Pa idi kraj WC šolje, ono, piše ti, mislim, stoji ti WC šolja i piše ti ready, jel tako? Ja? De, klikni, ready. E, moj brate, šta mi sve ne znamo? Aj, vidi, mogli smo dobiti peta čovječe. E, bolan, pa mi pojma nemamo, ljudi moji, nemojte nam zamjer da vidimo kakvi još WC šolja ima. Vidim pe neka kreb WC šolja, brate. Ja? Halo, imamo i neka WC šolja, ima točkiće, auto neko, ovo ono, kao fazon. A ovo ljudi moji ima ovdje svega i svačega, daj još jednom. Koliko govana imaš? 293.000, ti? Ja 257.000. Pa Roki, loš si, šta da ti kaže, vidiš da sam bolji, ljudi moji, i ovo Impe. Evo Šone, ja preletio mapu. Jesi li ti, dobro je, bolan, konačno, na koliko si došao od prilike? Pa na početak. Ma dobro, na početak, mislim, dokle si došao, na 1.100.000, 200. Evo sad ću ponovo da vidim, nisam pročito. Oj, ajde. 1.050.000 od prilike, ja brek. Ne znam. Pa od prilike ono, 1.050.000. Gledaj mene, gdje sam, aha. Ja, ovo se zove taktika. Imaš sreće kad si dobio od milion onih nekih legendarija. Ali da li nešto još možemo ovdje da dobijemo? Vidi ovdje neki, znači neka ovo ono kao join premium vamo tamo, nemam pojma, znači, halo. 12 ribrtova treba da bi otključio novi svijet, brat. O, ne možemo ništa, moramo ribrtat se, definitivno se moramo ribrtat. Misliš? Stan da vidim ribrt i jao, pa Roki, ja imam 10.000, znači preko 10.000 imam cuka, trebam 100.000. Ljudi, lajkujte video ako želite, znači još jedno epizod, pa brate skupio sad skupio prdić, Boga mi prdiš ko kod. Ma i ti prdiš ko slon međe da je jedan, dođi vam Jesse, ne vidim te, znači ljudi moji, gdje im padim, halo? Kod fontane, evo. Pa evo i mene kod fontane, a tu si, pa što nisi do ovu WC šolju? Pa ta ova bolja putava. Ta bolja, kako bolja, ne kontam. Slušajte me ljudi. Ne veze, ako želite drugu epizodu, opet kažem, lajkujte video, pišite nam dole u komentarima, obavezno posjetite Impadnov kanal i lupite mu subscribe, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boj!